Poštovani gledatelji, dobar dan u vijestima Osječke televizije. Kraj stare, odnosno početak nove godine, prilika je za rezime učinjenoga. Osječko-baranjski župan Ivan Anušić, rezimirajući 2022. kaže da svi skupa trebamo biti zadovoljni, jer napravljeni su veliki i značajni koraci koji su rezultirali oporavkom gospodarstva. Brojni projekti su odrađeni ili samo što nisu završeni, dobar dio njih je i započet. A gotovo svi financirani europskim novcem, što nas je dovelo na drugo mjesto među županijama. Pretekla nas je samo Dubrovačko-neretvanska zbog Pelješkog mosta. Postavljeni su prošle godine i temelji za brojne projekte o kojima ćemo više govoriti ove 2023. godine, koji obilježava i rekordno visok proračun Osječko-baranjske županije od čak 2 milijarde kuna. No kada se podvuče crta pod prošlu godinu, odrađenim poslom i napretkom Osječko-baranjske županije svi možemo biti zadovoljni, jer ostat će zapamćena i kao godina s najnižom nezaposlenošću i najvećim brojem zaposlenih. Ulaganja u gospodarstvo moraju pratiti i ulaganja u prometnu infrastrukturu. Poslovično se ovaj dio Slavonije smatra geostrateški dobro smještenim upravo zbog plovnih i željezničkih putova. Jednako tako, važne su i regionalne kao i lokalne cestovne veze. Zbog toga se iz županijskog proračuna godišnje ulažu velika sredstva u građenja i održavanja lokalnih županijskih cesta. Izgradnja primjerice dionice Kamenac-Popovac stajala je 24,5 milijuna kuna, a iduće godine proširit će se i kolnik na ulazu u Popovac. U tijeku su i radovi na izvanrednom održavanju županijskih i lokalnih cesta na 14 dionica u dužini od 15,5 km. Riječ je o investicijama vrijednima gotovo 70 milijuna kuna koje je uložila Osječko-baranjska županija. Inače, od 2017. do danas kroz Županijsku upravu za ceste uloženo je 368 milijuna kuna u izgradnju ili održavanje lokalnih cesta. Još traju školski praznici, no tijekom drugog polugodišta još se puno toga može okrenuti u korist školskoga uspjeha, a time možda i ostvariti i pravo na neke gradske beneficije. Grad Osijek lani je uveo projekt plaćanja polaganja vozačkog ispita najboljim maturantima. 50-ero njih steklo je tako tijekom ljeta B kategoriju bez da su išta platili, a taj projekt grad nastavlja i ove godine. Iz gradske blagajne u prvom je krugu ovog projekta izdvojeno 375.000 kuna, te 50 najboljih maturanata dobilo vaučere u vrijednosti od 7.500 kuna. Da bi se mogli nadati polaganju vozačkog na teret grada, osim općeg uspjeha, vrednuju se i izvan nastavne aktivnosti, uspjesi na natjecanjima, te doprinos učenika, ugledu škole i grada. Lions klub Osijek nastavio je gotovo tri desetljeća dugu tradiciju nagrađivanja studenata Osječkog sveučilišta Josipa Jurija Strossmayera za njihovu izvrsnost. Ove godine, po 1000 kuna, nagrađeno je 17 studenata iz svake od sastavnica Osječkog sveučilišta. Članovi Lions kluba Osijek ovim jednokratnim godišnjim nagrađivanjem izvrsnosti žele potaknuti studente, pa samim time i buduće akademske građane Hrvatske, na što bolje učenje i usavršavanje, te u konačnici na što uspije uspješnije služenje svojoj zajednici. Ove godine pri stipendiranju studenata ostvarena je i suradnja s Lions klubom Đakovo, te nagrađivanje studenata Katoličko-bogoslovnog fakulteta. Nakon kratkog novogodišnjeg odmora, nogometaši Osijeka ponovno su se okupili u gradskom vrtu i odmah otputovali u Umag na zimske pripreme, koje će u tom istarskom gradu odrađivati do 14. siječnja. U tom će razdoblju bijelo-plavi odigrati i 4 kontrolne utakmice, i to protiv slovenskog prvoligaša Kopera, mađarskih prvoligaša Honveda i Fehervara, te protiv Javora iz Srbije. Start drugog dijela sezone i prvenstveni ogled 18. kola protiv Rijeke na domaćem terenu Osječkog gradskog vrta na rasporedu je 21. siječnja. Na pripreme Umag otišao je 31 igrač bijelo-plavih, kojima će se naknadno priključiti trenutno virozni kapetan Škorić, Lončar i Klein Heišler.
Utorak nas u većem dijelu kopnene Hrvatske očekuje promjenljivo oblačno vrijeme prema večeri te tijekom noći na srijedu, ponegdje uz malo kiše, ponajprije u Goriju i središnjoj Hrvatskoj. Na krajnjem istoku ljepše nego u ostatku zemlje. Ujutro je ponegdje moguća magla. Vjetar će većinom biti slab, dok će na istoku biti sjeverozapadnjaka umjerene jačine. Jutarnje temperature zraka u unutrašnjosti između 4 i 9, a najviše dnevne većinom od 11 do 17 Celzijevih. Pratili ste vijesti Osječke televizije. Hvala na pozornosti, dragi gledatelji. Ostanite uz TV Repliku i pozdrav do Dnevnika u 18 sati.